I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Da, došla je na red prezentacija mog novog daily drivera. I kao što vidite, nije u pitanju BMW, nije u pitanju Porsche, u pitanju je korejski Maserati Kia Stinger GT. Da vidimo zašto smo kupili Kiju, zašto smo kupili europski BMW, kako bi neki rekli, a ne onaj pravi, ili korejski BMW. Europski, korejski, neki BMW, ko zna šta više sve miješaju i to. Uglavnom, nećemo danas o tome, za to će biti jedan poseban video, zato što priča naravno malo dulje traje i sve, tako da ću vam ja u ovom videu iskoristiti ovo neko vrijeme i pokazati onako, jel, kao nekakav review. O čemu se zapravo radi, šta ovaj auto ima i tako, jel, ono tipično neke naše stvari. Šta kažu ljudi po forumima? Kia ukrao BMW dizajn. Ovo izgleda, podsjeća onako malo na bubrege, pogotovo i ovi detaljčići tu, znači. Neki kažu nekakvo sače, nešto ovo, nešto ono, uglavnom egal. Ovo je Kia, nećemo miješati sa BMW-om, nećemo BMW miješati sa Kijom, dobro, whatever. Uglavnom, da, naprijed. Dosta sve ovo fino, onako skladno izgleda, agresivno, tako to i treba biti. Oni su i htjeli zapravo napraviti sa ovim automobilom nešto drugačije, jel? Da ne bude ono klasična neka Kia. Mislim da su i uspjeli, ali dobro, da. Onda, zanimljive stvari. Meni se sviđa konkretno ovi, što ima ove usisnike za zrak, koji, by the way, nisu fake. Također imamo i ovdje bočno, također, i onda nekako oni služe svrsi. Ono što je, nažalost, fake, su ovi lažni usisnici za zrak ovdje na haubi, ali opet kada se uzme kompletan dizajn i sve ono što su oni htjeli postići sa istim, onda i ovo ima nekakvog smisla. Na kraju krajeva, svi vi koji stavite na BMW 320D, ono kompletan M paket i to, difuzore, spoilere, pa i to je fake, pa opet ako se nekom sviđa, jel, uživa u tome. Što je još dobro, dizajn prednjih svjetala. To je onako, jel, baš dobro pogođeno uz sam dizajn auta, pogotovo dolazi do izražaja po mraku. I sve u svemu, ovako kada se auto pogleda sprijeda, kada bi sklonili ovaj znak, vjerojatno mnogi ne bi znali da se radi o Kiji, što je zapravo dobro. Bočno, kako idemo prema stražnjem dijelu, vidite da postoji to spuštanje krova. I to je još jedna odlika tih popularnih Gran Turismo, Gran Coupea, ovog onog, jel, sve to. Naravno, danak tome je manjak prostora za glavu na stražnjoj klupi. Ja sa svojih 1,90 m nešto sitno ću vam pokazati naravno koliko je zapravo mjesta unutra, recimo za ljude mojih gabarita, ali do toga ćemo doći. Kako idemo prema stražnjem dijelu, možda i najljepšem dijelu zapravo po mnogima, vrlo zanimljiva svjetlosna grupa, postoji i ovdje kompletno taj nastavak nekakav. Znači, kao kod onih Amerikanaca, opet Kia, Stinger, GT, znači malo previše oznaka za moj ukus, ali dobro, sve se to da recimo korigirati, to je onako individualna stvar. Jako bitno i sa lijeve i sa desne strane, znači prave ispušne cijevi, ne ono fake recimo da tu sada stoji isto wannabe ispušna cijev kao što rade mnogi premium europski proizvođači. Evo ovako izgleda originalni ključ, da ne ispadne da sam zaboravio, namjerno sam ostavio za dio kada dođemo s traga. Vrlo zanimljivo riješen dizajn, ništa specijalno, ali zanimljivo pošto je ovo što je obloženo sa kožom zapravo sam dio kućišta ključa, nije naknadno ono kućište što možete kupiti na eBayu ili negdje. Znači, na ovaj način moje mišljenje je da su htjeli napraviti još dodatno luksuznim, otmjenijim ovaj automobil. Da vidimo kakav je prtljažnik. Mnogi tvrde da iako ima 410 litara, ako sam ja dobro informiran, zapravo to izgleda i ostavlja dojam kao da je puno veći prostor u pitanju. Sve je elektronski, nema nikakvih problema, znači, i evo nas, to je to. Evo da ne ispadne da je nekakva laž u pitanju, idem zatvoriti vrata, nadam se da se neću razbiti ovoga
Ok, ima mjesta, evo. Točno sam se naslonio sa koljenom na vrata i evo ovako sjedim. Znači, ako bi se pokušao malo još uspraviti, nema teoretske šanse da uvučem noge unutra. Apsolutno nikakve, tako da bi evo u ovom nekom polu zavaljenom položaju mogao putovati, jel? Na neke kraće relacije, sigurno ne na duge. Što se tiče ostalih stvari, nekakve, ajmo reći, ergonomije i svega toga. Ono što je Kia odradila vrhunski, barem kada je u pitanju ovaj model, a vjerojatno i mnogi drugi, je oprema. Znači, auto je krcat opremom i mogli ste vidjeti, do duše, kod facelifta, ali nije neka velika razlika. Prije nekoliko videa, kada smo konfigurirali jedan Stinger, da zapravo gotovo da ne postoje nekakve dodatne opcije koje možete uzeti kada je u pitanju paket GT. Tako da i kod ovog modela imate vrlo lijepo odrađena sjedala, sve je ta fina nekakva koža i to, i grijanje sjedala s traga. Također, mrežice su tu sa vozačeve i suvozačeve strane, imate ventilaciju, postoji također USB, nažalost nije USB-C, nego je ovaj obični, ali dobro, i 12 V utičnica koja svakako može biti od koristi. Ovaj središnji tunel je relativno velik, podsjeća me na BMW, Mercedes i još neke automobile. Također ovdje, zanimljiva stvar, središnji naslon za ruku, koji je ovako, neki pauk, napadaju nas, koji je ovako masivan, stabilan, možete se stvarno momački nasloniti na njega, baš onako fino opustiti, također sve lijepo mekano obrađeno, to mi se sviđa, ali ono što je nažalost šteta je što ovi držači za čaše nemaju nekakav poklopac ili nešto. No međutim, tako je kako je. Još jedna stvar koju ću odmah iskoristiti da kažem u unutrašnjosti je naravno ovo LED osvjetljenje i kompletna Alcantara. Tako da eto, i to je dio tog nekakvog GT paketa što dodatno pojačava taj nekakav kompletan dojam. Ovdje je već puno, puno bolje. Evo vidite, odmah sve keyless. Kia vam zvoni, obavještava vas ono da ste ušli, da ste ovo, da ste ono, ovako, onako. Ali u svakom slučaju, osjećaj je više nego ugodan. Ovaj auto i nije kupljen i namijenjen tome da bi taksirao, da bi se vozili putnici s traga, tako da eto, ja sam više radi vas i možda potencijalnih vaših potreba pokazao to, ali ja sigurno nisam taj koji će se voziti s traga. Ako nisam u sedmici, neću ni u Stinger. Ok, da vidimo kako je Kia odradila ovaj ergonomski dio i šta nas to zapravo očekuje ovdje naprijed. Znači vidite, tup, puni, pravi premium zvuk kada se vrata zatvaraju. Ne znam koliko kamera to prenosi, ali uživo je definitivno taj nekakav feeling i to je svakako ogroman plus u cijeloj priči. Sa strane na vratima imamo opet ove aluminijske detalje, naravno sve je praćeno sa dosta zvučnika, ozvučenje Harman Kardon. Memorija sjedala, zatim kompletan, ali kompletan elektropaket od retrovizora do, znači, zaključavanja, ono, otključavanja ovog onog, i preko podizača prozora. Ovdje također sve opet gore lijepo, onako nježno LED osvjetljenje i sa vozačeve i sa suvozačeve strane. Vrlo lijepo, Alcantara elegantno odrađeno, daje onaj dobar štih. Ovdje gore također ono osvjetljenje i sve, ostavica za naočale ili nešto drugo. I onda idemo ovako. Ovdje dolje, vi sada to ne vidite, ali dobro, uglavnom tu su prekidači, ali ne ono tipični za svjetla i sve to, nego za određene asistente. Pa tako da možete upaliti senzor mrtvog kuta, ono, otvorit ćete gepek preko jedne od tipki, otvorit ćete poklopac znači spremnika za gorivo, upalit ćete držanje praćenje trake, što također Stinger ima u serijskoj opremi, i tako dalje. Sva svjetla i vezano uz svjetla
kao i naravno pokazivače smjera, vam je tipično sa lijeve strane, ovdje desno imate brisače i opet kontrolu senzora za kišu itd. itd. Što se tiče volana, dizajn po meni jako dobro prati, znači vanjski dizajn i ova kompletna unutrašnjost, posebno do izražaja dolazi to kada pričamo o ovom volanu, zato što ima nekakav taj sportski oblik, od ispod je podrezan, što ovako krakatima poput mene dosta igra veliku ulogu, iako je moguće naravno elektronsko podešavanje koje ima stvarno, stvarno vrlo veliki hod, ali dobro, ok. Od iza ove male opet minijaturne pedalice. I onda ono najzanimljivije, preko ovih stvari ovdje kontrolirate gotovo pa apsolutno sve. Kontrolirate postavke automobila, kontrolirate head-up display, kontrolirate radio, kontrolirate navigaciju, kontrolirate tempomat, kontrolirate gotovo pa sve. Trebalo bi napraviti poseban video, samo tutorial kada bi pričali o ome. Što mnogi zamjeraju, što i meni nije baš toliko vrhunski i što mi ne odgovara uz ovaj dizajn, je ovaj središnji dio gdje je smješten zračni jastuk, pošto onako na prvu izgleda pomalo jeftino i ne prati ovaj ostatak unutrašnjosti, ali eto, opet kažem, tako je kako je. Vidio sam da mnogi preslače to ekstra sa opet Alcantarom ili sa nečim drugim, kako bi kao napravili nekakav taj estetski bolji doživljaj. Naravno, sve komplet keyless. Ovdje upravlja se sa ovom multimedijom, navigacijom, nema nešto previše opcija, ali opet sve ono što vam je potrebno. Na kraju krajeva, zahvaljujući head-up displayu, ovdje čak ni ne morate često gledati. Ispod naravno klima, zatim središnja konzola, ono što je jako lijepo je što ovdje opet imate 12 V utičnicu, AUX, USB. Ovdje bežično punjenje vašeg mobilnog uređaja i sve je lijepo odrađeno, znači fino na soft. Dva držača za čaše, također dovoljno duboki, dovoljno masivni i zahvaljujući ovom poklopcu lijepo skriveni. Ovdje oko mjenjača nema nešto previše zanimljivosti osim jedne tipke, a to je ovdje ovaj kotačić sa kojim mijenjate naravno vaše modove vožnje. Zatim opet nastavak, malo podsjeća ono na neki način i na Panameru, na Audi i na svašta pomalo. Kontrola hlađenja i grijanja sjedala, grijanje volana, parking, kamera 360 i start stop. Mali pretinac ovdje, nešto veći ovdje sa mogućnošću vađenja ovoga. Sve je lijepo, dosta obloženo i odrađeno, tako da recimo predmeti ne kližu, ima tu neku gumu unutra. Dalje, dosta solidan pretinac, evo tu nam je maska, a ovako vam izgleda manual od Kia Stinger. Znači vidite, otprilike debljine neke prosječne Biblije. Vi sigurno mislite, sve je pokazao, priča gluposti, a nije pokazao najvažnije, a to je motor. E pa, kod mene na kanalu motor ostaje za kraj. Zato što šećer dolazi na kraju. 370 konja, 510 Nm. Treba naglasiti da je ovo najsnažnija Kia u povijesti. Radi se o V6 turbo benzinskom motoru. I sve ostale informacije možete pronaći na internetu, tako da ne gubimo vrijeme. Ono što je meni fascinantno su opet ova ukrućenja. Znate da je kod BMW-a kod sedmice bilo gore i ovako, ovdje također imate ukrućenja. I ovako kada gledamo sam motor u cjelini, ovo izgleda baš onako vrlo sportski, ajmo to tako reći. Nije sada ono baš sve u nekom fullu kako bi možda neki očekivali i htjeli, ali za razliku od brojnih drugih, ovo izgleda i više nego lijepo i pristojno upakirano. I sve je na dohvat ruke. Bolje ne, bolje ne. Eto ljudi, šta da vam kažem za kraj ovog prvog u nizu susreta na kanalu sa Kiom Stinger.
Auto je zanimljiv. Auto je onako, ima taj nekakav sportski dojam, sportske karakteristike, iako naravno nije nekakav sada full sprinter. Mada, po performansama, 4,9 sekundi od 0 do 100, morat ćemo testirati kad bude odgovarajuće vrijeme i sve. Zanima vas sigurno još i potrošnja. E pa, morat ćete imati malo strpljenja do nekakvog idućeg videa, pošto potrošnja i sve ostalo, ta pozadina cijele priče, dolazi u nastavku. Zato što odlučio sam u nastavku naravno odraditi i nekakvu probnu vožnju, to jest pokazati vam nekakve i podijeliti sa vama dojmove iz same vožnje. Ne želim sve strpati u jedan video da ne bi video trajao 45 minuta, onda će opet neki ono hejteri reći a daj vidi ga ono, nikom se ne da gledat ovo ono, tako da ono, eto, to bi bilo sve za ovaj video, sada znate i upoznati ste sa gospođom Kijom, Mr. Stingerom, novim Daily Driverom MV Performance kanala.